Dobar dan, evo ovdje ćemo odraditi lekciju iz sedmog razreda gdje vježbamo objekte i subjekte i njihove upitne zamjenice te upitnu formu. Lekcija je dakle strana 61, lesson happy ending exercise, page 61, question form, sedmi razred. Dakle, ovdje učimo upitne zamjenice za stvari i osobe. Znači, recimo primjer stvari je, na primjer, knjiga book. Za book, znači jer je book stvar, koristim upitnu zamjenicu what. Primjer neke osobe u lekciji je to Sara, pa koristimo upitnu zamjenicu who. Znači, what se upotrebljava za stvari, who se upotrebljava za lica, odnosno osobe. Ovdje ćemo navesti primjere kada se upotrebljava upitna zamjenica what. Znači, Sara saw a book. Sara je vidjela knjigu. Stvari prilikom upitne zamjenice zamjenjujemo s what, znači book what, i tvorimo pitanje what did Sara see the book. Kasnije ću vam objasniti ovaj upitni form, znači what did, ne koristimo uvijek did, nego samo u određenim situacijama, ali o tome malo kasnije. Zatim ovdje ćemo navesti primjere kada se upotrebljava upitna zamjenica who, znači the boys saw Sara, dječaci su vidjeli Saru. Sara je osoba, osoba Sara, znači zamjenjujemo s h, pa who, Sara je who, tako da tvorimo pitanje who did they see Sara. Kad smo usvojili koje se zamjenice upotrebljavaju za šta, idemo dalje. Ove lekcije se vježba također kada se koristi question form, znači upitna forma. E, za ovo je malo potrebno znanje hrvatskog. Znači ovako, imamo primjer. The boys saw Sara, dječaci su vidjeli Saru. The boys u ovoj rečenici je subjekt. Subjekt gleda objekt, Sara je objekt. I sada... Ovisno o tome da li želimo nešto pitati o subjektu, koji su u ovom slučaju dječaci, pitanje će nam glasiti who saw Sara, odgovor the boys, zato što pitamo o subjektu, ne moramo koristiti question form, znači upitni form, već samo stavimo who, stavimo past tense i objekt. A ako nas zanima objekt, nešto o objektu, e tada moramo koristiti question form. Znači opet imamo rečenicu the boys saw Sara. Sara je objekt, the boys u ovom slučaju su subjekti. I forma pitanja ovog puta je question form jer pitamo o objektu. Znači zanima nas nešto o Sari objektu, pa moramo pitati sa upitnom formom did. Who did they see? Ovdje isto tako možemo primijetiti kako je glagol see u infinitivu iz razloga jer više ne moramo koristiti past tense sa glagolom, sa glavnim glagolom, jer smo ga koristili tu u did. Did označava prošlo vrijeme i ne može dva puta se ponoviti prošlo vrijeme. Pa imamo vježbe prvi dio upitna zamjenica who i what. Znači tu vježbamo kada stavljamo who, znači za osobe, a kada stavljamo what za stvari. Pa imamo lives in your house. Dakle, pitamo se tko živi u vašoj kući. Naravno, pitamo se, naravno nekakva osoba vjerovatno živi u toj kući. Dakle, ne pitamo se da li stvar živi. Pa nam je tu odgovor who. Book. Do you read? Znači koju knjigu čitaš? Tu se radi o stvari. Pa ćemo staviti what book do you read? Onda imamo made you dinner. Tko ti je napravio večeru? Znači osoba who made you dinner. Što si jela za doručak? Znači što? Znači koju stvar si jela? Znači what did you eat for breakfast? I tko je vidio Saru? Who saw Sara, pa su tu odgovori, znači who, what, who, what, who.
I sad drugi dio je kada koristimo, znači, question form, a kada koristimo običan past tense. Tu sam vam pomogla tako što sam, znači, subjekt podebljala, dok objekt je podcrtan. Pa imamo Sarah hugged her parents at the door. Znači, tu su mi odgovori pa će vam biti lakše. Znači, subjekt je podebljan, objekt je podcrtan. Sarah hugged her parents at the door. E sad, ako želimo nešto saznati o objektu, znači ako nam je odgovor her parents, tada moramo koristiti upitnu formu who did Sarah hugged. A ako želimo saznati nešto o subjektu, o Sari, tada ne trebamo koristiti question form i koristimo who hugged her parents. Ponovo primijetite da je tu glagol u prošlom vremenu, znači hugged, dok se ovdje vraća u infinitiv zbog ovoga ispred did. Zatim imamo i rečenicu Jill saw Sarah and Cecilia yesterday. Ako imamo odgovor Jill, znači ako nas zanima nešto o subjektu, znači Jill, tada nam ne treba upitna forma, pa kažemo who saw Sarah and Cecilia yesterday? A kada je odgovor Sarah and Cecilia, znači kada nas zanima objekt, onda moramo koristiti znači upitnu formu i imamo tada who did Jill see yesterday? Opet primijetite saw i see, znači ovdje je infinitiv, a ovdje je past tense. Evo, hvala vam na pažnji. Nadam se da sam vam pomogla i ovom lekcijom. Ako vam nešto nije jasno, slobodno se javite.